jednom u 100 godina. Ta se rečenica mogla čuti ovoga prije podneva u Osječkom kulturnom centru, jer koncertne dvorane u kulturnim metropolama grade se upravo takvom dinamikom. Osijek će koncertnu dvoranu dobiti po prvi put u povijesti. Koncertna dvorana na oko 1000 četvornih metara, koja će imati oko 400 sjedećih mjesta, definitivno će dići kulturu u gradu Osijeku, odnosno ja bih rekao da će nas pozicionirati na kulturnu mapu i Hrvatske, ali i Europe. Jer ono što se radi neviđeno je na ovim prostorima. Akustična ljuska koja se diže nad gledalištem kao da dolazi iz budućnosti, a izvođači se s ovakvim nečim nisu susreli u 30 godina rada. Radovi se sastoje iz dvije faze. Jedna faza je uređenje gledališta, druga faza je uređenje pozornice. Na uređenju gledališta imamo akustičnu ljusku i pod gledališta. Akustična ljuska je trodimenzionalni plašt koji oblažemo sa drvenim elementima koji su trodimenzionalno oblikovani. Što se tiče same pozornice, u pozornici sad radimo nasroblje od čelične konstrukcije i nakon toga dolazi do ugradnje scenske tehnike. Jednom kada bude dovršena, koncertna dvorana pružit će Osijeku i Osječanima potpuno nova iskustva. Mi imamo i već godinama i umjetničku akademiju, imamo ovdje niz različitih kvalitetnih višegodišnjih glazbenih projekata koji će sada dobiti prostor za daljnji rast. To nas naravno stavlja i na neku europsku kartu, to omogućuje da Osijek bude, kao što je i postalo zadnjih godina, i središte boljih festivala, natjecanja i naravno koncerata koji do sada nismo mogli održavati, jer prostor za neke velike simfonijske orkestre Osijek zaista nikad u povijesti nije imao. Sada ćemo prvi put moći i publici Osječkoj prije svega ponuditi čitav jedan spektar programa koji do sada nismo u Osijeku imali gdje održati. Izgradnju koncertne dvorane prate i sve veća izdvajanja za kulturu. U idućoj godini za kulturu ćemo izdvajati 5,1 milijun eura, što je čak 620 tisuća eura više nego 2023. godine. Kao što znate, planiramo temeljitu obnovu i rekonstrukciju Hrvatskog narodnog kazališta, energetsku obnovu dječjeg kazališta, planiramo zgradu i dvorište u tvrđu Bezendorfe u ulici privesti namjeni i staviti u funkciju kulture, tako da će biti uistinu puno sadržaja. Kao što znate, Osječko ljeto kulture smo ostavili program na dva mjeseca koji je bio potpuno besplatan za sve naše sugrađane, a i goste, preko 80 različitih kulturnih programa i veseli nas da idućoj godini ćemo ta sredstva i dizati, a tijekom 2024. godine, odnosno konkretnije u drugoj polovici 2024. godine, ćemo otvoriti ovu prekrasnu koncertnu dvoranu. I još bih napomenuo da je grad Osijek osigurao sredstva od 200 tisuća eura za klavir koji će doći ovdje u koncertnu dvoranu i tijeku je javna nabava. Radovi na uređenju interijera koncertne dvorane iznose 1.700.000 eura, no Osječane neće koštati niti eura, jer 930 tisuća osiguralo je Ministarstvo kulture, a preostalih 770 tisuća Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU.